Afera prisluškivanje nova je afera koja je u žiži javnosti u Bosni i Hercegovini i koja je dovela u pitanje kredibilitet i rad glavne tužiteljice tužilaštva Bosne i Hercegovine Gordane Tadić. U audio snimku tužiteljica i direktor obavještajno-sigurnosne agencije Osman Mehmedagić govore o istragama u tužilaštvu, curenju informacija, prikupljanju obavještajnih podataka. Ko je snimao glavnu tužiteljicu i direktora OSE za sada je nepoznato, ali kako je taj snimak dospio u javnost. O ovoj aferi i implikacijama koje ona može imati govorimo u nastavku emisije. Naš gost je advokat i bivši član Visokog sudskog i tužilačkog vijeća Bosne i Hercegovine, gospodin Josip Muselimović. Gospodine Muselimović, dobar vam dan. Dobar dan, hvala vam na pozivu. Je li čudnije što je neko snimao glavnu tužiteljicu i direktora OSE ili ipak njihova tema razgovora? Prije svega, još jedan put hvala na pozivu i moram vas na početku ispraviti. Ja nisam nikada bio član Visokog sudačkog tužiteljskog vijeća, zapravo. Stvari su davno izmakle kontroli onda kada je advokatska, odnosno odvjetnička komora Federacije Bosne i Hercegovine trebala delegirati svog člana. Nije bio prihvaćen kolega Žarko Bulić, legendarni bosansko-hercegovački i europski odvjetnik, a nakon toga nije bila prihvaćena ni moja kandidatura. Tamo netko drugi odabrao je druge ljude, očito one s kojima je mogao postupati na jedan drugi način, na način na koji će moći provoditi ono što on želi. Dakle, u našem pravosudnom sustavu stvari su davno izmakle kontroli, prije svega zbog toga što smo reformu pravosudnog sustava nakon rata prepustili drugorazrednim, da ne kažem trećerazrednim predstavnicima međunarodne zajednice koji su došli ovdje u ulozi nekih misionara, da pravosudni sustav reformiraju, a u stvari oni su jedan vrlo ozbiljan, sistematičan i kvalitetan pravosudni sustav upropastili, poremetili i posljedice takvih reformi osjećamo i danas i nisam siguran da ćemo ih u narednih 15-20 godina uz najveće napore uspjeti ispraviti. Dakle, pravosudni sustav je davno načet, on je proklizao u nevjerovatne stvari, ali ono što je pogrešno, potpuno pogrešno, ja vam mogu posvjedočiti da u našem pravosudnom sustavu radi more kolega sudaca i tužitelja koji savjesno, odgovorno i stručno obavljaju svoj posao, ali je istina i to da iz njihovih redova treba eliminirati one koji svojim postupcima i svojim ponašanjem ne postupaju na način na koji se mora ponašati nositelj tako visoke pravosudne funkcije. Kratko jasno, trulo voće iz pravosuđa treba početiti što prije, odlučno, jer na drugi način nećemo biti niti blizu normalnog i modernog pravosudnog sustava. Kako vi gledate, kako vi gledate na ovaj snimak koji je objavljen u medijima, gdje su glavni akteri u stvari glavna tužiteljica tužilaštva Bosne i Hercegovine i direktor obavještajno sigurnosne agencije? Stanje je u našem pravosudnom sustavu, koji je čista refleksija političkih prilika u zemlji, je tako da mene zaista više ništa ne može iznenaditi. Znam, pouzdano znam, za velike kriminalne radnje koje nikada nisu procesuirane, nikada nisu dovedene do kraja. Znam procese na sudu Bosne i Hercegovine u kojima su dokazi kiptili jedan na drugim, a da je tu doneta oslobađajuća presuda. I što je najzanimljivije, tužiteljstva Bosne i Hercegovine na takvu presudu nije uložio žalbu. Isprika, on je propustio rok, čovječe Božiji. U aferi gdje se tresu temelji države, jedan državni tužitelj propusti uložiti pravni lijek, propusti uložiti žalbu. Dakle, to nije njegova odluka. Tako je naložio netko s vrha, a on grešnik tu žrtvu prihvatio, a da nije bio svjestan onoga što iza toga može doći i šta se može dogoditi. Dakle, i ova afera sa gospođom Tadić i gospodom Mehmetović je van svake pameti. Teško je govoriti, ali stvari su toliko ozbiljne da se nešto mora hitno, promptno, odlučno i odgovorno učiniti kako bi se koliko toliko spasio ugled pravosudnog sustava. Jer slušajte, na svakom mjestu, u svakoj prilici, ljudi će vam iskazati jedno nepovjerenje. Pa
nepovjerenje i prema presudama koje su pravične i koje su zakonite, opet će netko koji je nezadovoljan reći da tu nešto ima, pa i onoga čega nije bilo. Dakle, stvorena jedna atmosfera vezana na naš pravosudni sustav, da je to čudo jedno. Vraću se malo natrag, davno je napravljen propust, dakle odmah posle rata, kada je reforma pravosudnog sustava prepuštena u ruke drugorazrednih djelatnika međunarodne zajednice, oni su došli ovdje kao nekakvi misionari, oni bolje znadu nego što mi znademo, a naša pravna tradicija nije za podcijeniti. Ona je duga, 150 godina, izgrađivana je od vremena Austro-Ugarske i bivše Jugoslavije i razvijena do tog stupnja da je ulijevalo povjerenje građana. Spomenuli ste hitne mjere. Spomenuli ste hitne mjere koje se što prije moraju provesti. Na šta konkretno mislite? Pazite, nad svakim pravosudnim sustavom postoji nekakav regulator, postoje ministarstva pravosuđa. Da, mi imamo državno ministarstvo, imamo federalno ministarstvo, imamo županijski ministarstva, dakle ministarstva koliko hoćete, nepravde također koliko hoćete. Dakle, netko tko je na vrhu pravosudne vlasti mora zasukati rukave i stvari postaviti na svoje mjesto, inače proklizat ćemo još veći kal u još veće blato i potpunu nesigurnost. Ovih dana očekuje se odluka disciplinske komisije u vezi sa tužiteljicom Tadić. Međutim, simptomatično je da je od formiranja tužilaštva Bosne i Hercegovine niti jedan glavni tužitelj nije završio svoj mandat. Zbog čega? To je točno. Ja sam o tom i govorio i pisao, počeo od gospodina Marinka Jurčevića koji je otišao, a da nitko ni dan danas ne zna razloga zbog kojih je otišao. Pa je on došao kolega Salihović, pa i to, pa i Barašin, pa i to. Pa evo sada i kolegica Tadić. Zanimljivo je da ja s kolegicom Tadić nisam imao nikakvih dodira, tako da o toj osobi ne mogu reći ništa. Ali ona razina razgovora između tužiteljice i gospodina Mehmedagića je razina kavane, razina koja mora biti stotine milja dalje od pravosudnog sustava i od razgovora dvoje odgovornih funkcionera i nositelja velikih ovlasti. Kako komentaršete činjenicu da građani sve manje vjeruju u pravosuđu, a s druge strane političari sve više napadaju nosioce pravosudnih funkcija? Bazite, bez obzira kako će tko shvatiti moju izjavu, a na koncu ponovit ću jer sam davno rekao, u Visoko sudačko i tužiteljsko vijeće političke stranke nastoje inaugurirati svoje kadrove tako da preko njih mogu dirigirati sa određenim segmentima pravosudnog sustava. Politika se mora odmaći stotine milja od pravosudnog sustava, samo tako može se stvoriti povjerenje građana. Nije normalno da u jednom velikom predmetu, krivičnom predmetu, o kome se govorilo godinama, gdje su dokazi nepobitni, da tužitelj propusti uložiti žalbu. Tu zaista komentar nije potreban. Koliko je tanka linija između ukazivanja na rad i pozivanja na rad, a s druge strane pritiska na rad pravosuđe? To je evidentno. Evo, u mom izlaganju možda malo i previše, možda malo i prehrabro. Govorio sam o toj sprezi Banskih dvora i pravosudnog sustava. To, znate, ja kad sam počinio odvjetničku karijeru u Mostaru, ja sam morao imati veliki razlog da pokucam na vrata predsjednika općinskog suda, da ne govorim na vrata predsjednika okružnog suda. Distanca je bila tolika da je svatko radio svoj posao, svatko je respektirao onog drugog. Danas su se vremena potpuno izmijenila i promijenila, tako da ljudi koji obnašaju pravosudne funkcije ponašaju se na način, neka mi nitko ne zamjeri, na način koji ne bi trebao biti primjeren obnašanju jedne tako časne zadaće kao zadaća suca ili tužitelja. Vladavina je prava nešto što će morati postati realnost ako zemlja želi postati dio ili makar se približiti Europskoj uniji. Vi ste djelomično u vašem ranijem izlaganju govorili o tome, međutim, šta pravosuđe mora uraditi da se iščupa iz, tako kažemo, ralja politike i političkih centara moći?
Na to pitanje vrlo je teško odgovoriti. Opet sve kreće iz sfere politike. Dakle, ljudi koji su izabrani na najviše pravosudne funkcije, državne funkcije, političke funkcije, moraju biti svjesni da bez pravosudnog sustava nema normalne državne zajednice. Bez normalne advokature, bez normalnog odvjetništva nema sreće ni u jednoj državnoj zajednici. Prije 2000 godina jedan filozof je rekao da ljudi koji se u sudnicama bore za pravdu, za zaštitu imovine, čast i dostojanstvo ljudi ne vrijede ništa manje od onih koji u rovovima biju bitke za slobodu svoje zemlje i svog naroda. Dakle, to su preuzvišeni pozivi kojima se mora dati ono mjesto koje njima pripada i ono mjesto kakve imaju u svim drugim normalnim zemljama. Nije daleko Austrija, nije daleko Njemačka, nije daleko Francuska. A na koncu ne morate ni otići ni u Njemačku, ni u Francusku, ni u Austriju, sve možete vidjeti. Sve to u neku ruku postalo zajedničko dvorište. Treba prepisati, treba inaugurirati ljude koji će zasukati rukave i stvari postaviti na svoje mjesto. Evo, sa kakvim kadrom, mislim, na sudije i tužioce mi raspolažemo? Spomenuli ste da ima svega, međutim, šta je to suština, šta je to većina? Da li su to ovi ljudi koji ne žele da rade svoj posao ili ipak ima onih koji bi i radili svoj posao, ali ne mogu iz razno raznih razloga? Pazite, ako mene pitate, u tom pravcu sam se toliko puta izjasnio. Najvećina, i to apsolutna većina, naših sudaca i tužitelja savjesno odgovorno rade svoj posao. A rade ga u nenormalnim okolnostima. Rade ga u uredima koji ne odgovaraju onome što bi oni morali imati. Rade za naknadu koja nije adekvatna poslu koju ga rade, ali ga rade. Međutim, kao i u svakom drugoj sferi i oblasti, pa na koncu slušamo i afere u Vatikanu, u Svetoj stolici, koliko hoćete afera. Dakle, ljudska duša, ljudska bit je takva da je spremna počiniti ovdje ili ondje neku nedopuštenu radnju. Dakle, najveći broj sudaca i tužitelja u neprimjerenim okolnostima za vrlo mala primanja odgovorno rade svoj posao, ali dovoljno vam je da imate među njih stotinu, desetoricu, dakle manjinu, koji mogu sve upropasiti i sve dovesti na ovaj nivo na kome se mi danas nalazimo. Definitivno, naš pravosudni sustav je u vrlo, vrlo ozbiljnoj krizi i netko odgovoran mora potegnuti mjere da se te stvari isprave, inače proklizat ćemo u anarhiju i nered. Gospodine Muselimović, hvala vam na izdvojenom vremenu za Televiziju Bosne i Hercegovine. Hvala i vama.